sjeća se dok je bio u Hajduku, on nije mogao dobru riječ o sebi kupiti. Zato što treneri stalno ima neke skeptičke ideje prema igračima da defanzivno nisu loši, nemaju duel igru. Stalno se, kad pričaš sa trenerima, stalno se apostrofira na njegove mane. Umjesto gledaju njegove vrline. Ono što Toma Bašić ima kao vrlinu je puno više ti može dati nego njegova mana ti može uzeti. Znači ono kako on, kako preko njega možeš otvarati igru, kako preko njega možeš izvesti prekid, kako preko njega možeš raditi izolacije, dijagonale, duge lopte, ti može više toga dati nego što ti može uzeti njegov duel ili njegova, ne znam, defanzivna igra koju možeš korigirati sa nekim pomicanjem prednje linije ili bočnih igrača. Tako da on je tu bio stigmatiziran kao igrač koji nema fazu obrane i onda ga se guralo više prema naprijed da igra između linije, a on je igrač među linije. On je igrač prostora, igrač preko kojeg igra se treba otvarati i mislim da svoj najbolji nogomet igra sad u ovom trenutku u Bordeaux u poziciju koju treba igrati. Isto u ovom trenutku se događa sa Teklićom kojeg se stalno gura na desetku ili na neko krilo koje ulazi unutra, on nije taj. On je otvarajući vezni igrač preko kojeg se vežu linije. Znači linija prva, druga, da spajanje treće, to je taj igrač. Znači igrač koji treba vezati linije. A da se vratim ovo na još Hajduk i razvoj mladih igrača, to sam već u par podcasta je rekao, da je nemoguće stvoriti isto igrače sa jednom umjetnom travom, da šest kategorija ili sedam kojeg ima trenera na polovici, Hajduk, pričamo o Hajduku, na jednoj umjetnoj travi. Mislim da je to prvi cilj svih predsjednika ili ovog predsjednika koji dolaze da moraju to napraviti. Da djeca, odnosno svaka generacija ima svoj teren, ili akademija, bar da ima tri ili četiri terena gdje se ti igrači mogu adekvatno razvijati, a ne da se trenira na jednoj umjetnoj travi, dvosmjenski, što je nemoguće. Da. Mislim, neki zagrebački treći ligaši imaju bolje uvjete, ja bih rekao. Ne, neki, ja mislim da većina. Jel da? Većina ima bolje uvjete nego što imaju ovi Hajduku. Da, to nije baš da pohvalite. Ne? Nije, ja znam, ja sam imao tu taj problem, imao smo sreću da ja sam uvidio da je to, ja sam tražio od predsjednika tada da ja s B momčad da dogovorimo suradnju sa nekim klubom gdje će B momčad trenirao odvojeno, da imamo svoj kao kamp gdje možemo mi svojima svoje. I mi smo dogovorili sa omladincem, u Vranjicu smo trenirali i to se pokazalo dobro. Imali smo svoju bazu, imali smo svoj teren, imali smo svoj mir i to je bilo to je bio put. Ja sam predlagao da tako svi se dogovore i ostale kategorije, međutim onda dolazi do neposluha ostalih klubova, tako da ti dijelovi poslije nisu funkcionirali. A šta mi o ovoj sad priči da možda Hajduku nije potrebno B momčad? Pa vidi ono, te B momčadi, to je, često ulazimo u te rasprave sad mi kad se nađemo ovako treneri, da li je, nije. Ono što je, zašto su one stvorene? One su stvorene s razlogom, dobro da su stvorene, jer ti kad prije si slao mladog igrača na poslovu, svi će reći, evo, slao si Jasanović, ne znam, Računica, i Dinamo i kad su išli, uvijek su uspjevali, uspjevali su, ali u jednom trenutku se naša problematika, pošalješ mladog igrača negdje u klub, i koja razina treninga njega dočeka u tom klubu, da li je ta razina treninga kvalitetna, da će se on kvalitetno razvija kao igrač. U tom jednom trenutku kad su te B momčadi nastale, se procijenilo da u tim klubovima kojima se oni šalju na posudbe nije adekvatno dobar rad za taj razvoj, za razvoj tih igrača i procijenilo se da ćeš većim kadrom mladih igrača kroz B momčadi lakše kontrolirati taj selekcijski proces da ti neće igrači pobjeći u neke druge klubove da će ga lakše dobiti za prvu momčad. I ta B momčad čak je i to imalo svrhu i bilo je dobro. Međutim, sad već mislim da je to u padu. Pogotovo jer sad i Dinamo i Hajduk još ganje ovaj juniorski dio Lige prvaka, što je važnije i mislim da oni sad gube svrhu i imamo dosta mladih kvalitetnih trenera po tim drugoligaškim klubovima i trećoligaškim. Tako i sad kad se prosvjede igrači u te razine da se dosta dobro i kvalitetno razvijaju.